Evo, hvala na ovoj lijepoj najavi. Dakle, ja sam Mario i prije svega, obzirom da se bavim onako raznim poslovima, ali opet svi ti poslovi imaju zajednički nazivnik, prije svega, a i poslije svega sam tjelesnjak, kineziolog, zapravo u diplomi mi piše profesor kineziologije, profesor fizičke kulture i, kažem, tjelesnjak sam, ali nisam glup, mislim, onako, volim čitati i završio sam fakultet, ali cijela ta priča je počela, spomenula Ana, dakle, zaljubljenošću u lik i dijela Van Dama, Bruce Lee, Kockice na trbuhu, pa sam tamo doma imitirao poslije tih filmova sve te pokrete, jer oni su imali mišiće, ja sam htio imati mišiće, mamu sam izluđivao s tim što sam sa, ne znam, 10 godina htio imati trokut na leđima i baš je mama, ono, znala sam je baš ovoga dovesti do ludila zbog toga, pa je rekla ti moraš narast, pa ćeš imati mišiće i to. I onda sam završio u Hrvanju sam bio baš onako zaglibio skroz, Hrvanja je bila druga moja obitelj i definitivno Hrvanje je zaslužno da me formiralo kao osobu. Nije ono, nije slučajno, odnosno ne znam koja je povijest, ono kad kažu ljudi kad imaju problematiku neku u životu, kad kažu odhrvali smo se nekoj bolesti ili nekom problemu. I onda sam se primio knjige malo i završio sam fakultet za fizičku kulturu, današnji kineziološki fakultet. Evo, dva pitanja imam za vas, ali molim samo iskren odgovor. Evo, neka mi pljesne svako od vas koji je u dosadašnjem životu imao neku problematiku s leđima, bol u leđima, manju ili veću, ikakvu problematiku, tek daću znak da... Jedan pljesak, dobro, ok. A da čujem koliko od vas tu u dvorani se prisutnih, većinu svoga dana mora zbog posla, ili ne mora, ali koja većinu svog dana provodi sjedeći, jedan pljesak. Ok, ima vas i u jednom i drugom pljesku. Dakle, suvremeni način života, e da, to sam zaboravio. Ja sam nadalje jedini koji ima rekvizit neki sa sobom. Dakle, ovo je kralježnica, mislim umjetna, jel? I ona će mi danas pomoći u maloj prezentaciji, ono što ćemo svi mi zajedno napraviti. Dakle, suvremeni način života nam nameće da puno sjedimo i većina ljudi svoje poslove mora obavljati sjedeći. Nažalost onda mnogi i kad završe s tim poslom se ne pokrenu i sjede i dalje. Ja sam upravo danas ovdje da pokušam vas potaknuti na razmišljanje, možda da nakon današnjeg predavanja zaista učinite neke konkretne pomake u smjeru da zaista budete malo više fit unatoč tome što puno sjedite i da u značajnoj mjeri utječemo na to kako bi na jedno predavanje koje ćete doći možda za godinu dana i ako vam neko postavi isto pitanje, ajde pljesnite, jeste u zadnjih godinu dana imali kakve probleme s leđima, da vi ne pljesnete jer ih nećete imati, ali da bi to bilo morate uložiti svjesni mali napor i nešto napraviti jer vježba zaista može biti lijek ukoliko ju primjenjujete. Riječ dvije samo o kralježnici. Ok, ovo je ljudska kralježnica, ovo, ona stoji, recimo se zove Mirjana, ona stoji iz profila i ovo otprilike njen, ovo je zdjelica, ovo je donji dio lubanje i ovo je gledano iz profila njen ravan, pravilan položaj. Kralježnica, ako govorimo o matematičkoj geometrijskoj ravnini, to bi znači otprilike bilo ovako, jel, ravna linija, to nije zdrav položaj, ovo nije zdrava kralježnica. A isto tako, ako imamo prevelika uvinuća u vratnom dijelu kralježnice i lumbalnom, onda isto govorimo o nekim deformacijama kao u obliku lordoze i kifoze. Cilj je kralježnice, ok, kralježnica se sastoji dakle od koštanog dijela, vezinih tkiva, ovo žuto, ako se vidi, to su spinalni izdanci koji nerviraju cijelu našu periferiju. Između tih koštanih tvrdih dijelova su ti diskovi, a ovdje na kralježnici nisu napravljena meka tkiva, odnosno mišići ligamenti, ali sve je to puno malih mišića koji obavijaju kralježnicu i ako te mišiće koristimo, oni su mali, to nisu ovi bodybuilding vizualno vidljivi jako mišići, ali su jako bitni za zdravlje kralježnice. Ako njih znamo i odlučimo ih koristiti i aktivirati, možemo u značajnoj mjeri utjecati na to da imate manje problema s leđima,
da premeniramo negativne učinke dugotrajnog sjedenja koje nam je nametno i ne možemo baš sad. Možemo, ajde, ko Ernest Hemingway stojeći pisati, ne znam šta radite, stojećki, tražite ovaj stol na podizanje i da stojećki radite. Ali opet, nije stvar samo sjedenja, nego zapravo najbolja vježba za kralježnicu je pravilno držanje. Dakle, morate osvijestiti pravilno držanje. A koji položaj kralježnica najviše voli? Bio si na nekom od mojih predavanja. Tako je, kralježnica voli sljedeći položaj. Sljedeći položaj. Sljedeći položaj. Dakle, kralježnica voli promjenu. Tako recimo, ajde da ne govorim samo o sjedenju, ali sjedenje je ono, udubiš se, nećeš razmišljati o svojoj posturi dok sjediš i radiš, udubljen si u ne znam kakve Excel tablice, brojeve, ali bi bilo dobro u danu sljedećem ubaciti mala intermeca u kojima će se dopustiti kralježnici da napravi sljedeći položaj, odnosno promjena. Dakle, rekao sam vratni dio, prsni dio, lumbalni dio, sakralni dio kralježnice. Najopterećeniji dio kralježnice, evolucija rekla, ok, bili ste četvronoške, sad ćete, ok, evo, sad sam vas digao na dvije noge, ali ćete, hodat ćete na dvije noge, ali ćete imati problema sa najčešće lumbosakralnim dijelom kralježnice. E sad, položaj zdjelice. Zamislimo, došli taj trenutak. Dakle, ja ću vas zamoliti da svi ustanemo. Došli vi na TEDx i opet sjedite. Dakle, ja bih rado da ustanete svi. Neće bolit. Moglo bi biti ugodno. Ok. Dakle, zdjelica. Ovo je zdjelica. Zamislimo zdjelicu. Ja ću pokazati ovako iz profila. Zdjelicu zamislimo kao zdjelu, posudu, teču, jel, punu juhe, recimo. I sad tu juhu želimo, i puno natočio neko punu juhu, punu posudu juhe, svako pomicanje zdjelice bi moglo prolit juhu. Ajmo sad tu juhu prolit preko prednje stjenke posude. Dakle, napravimo sa zdjelicom ovo. Ok, sad se juha kao malo prolila s prednje strane. Ajmo sad napraviti sljedeći položaj. Podvinemo zdjelicu prema sebi i izlijemo juhu malo preko stražnje stjenke. Dakle, imamo proljevanje preko prednje stjenke, proljevanje preko stražnje stjenke. Nijedno ni drugo proljevanje nije optimalan položaj za kralježnicu. Ajmo se zaustaviti na pola puta gdje ta juha stoji iznivelirano. Gdje, kao ono, gdje se ne proljeva. Otprilike svako za sebe to namjesti. To vam je isto kao onako, to je znači osvještavanje. Ko kad u vaser vagi imate onaj mjehurić, pa morate ga namjestiti između one dvije crtice, sad namjestite ono. Šta ja znam sad, svako za sebe zna di, okay, jedna krajnost, druga krajnost na pola puta između te dvije točke. Ok. I namjestili smo, pazimo da se juha ne proljeva. Imajte uvijek u pozadini da je najbolja vježba za kralježnicu pravilno držanje. Šta znači pravilno držanje? Evo već smo sad uticali. Zdjelicu smo namjestili u optimalan položaj. Zamislimo kralježnicu kao feder, kao amortizer, koji se jednostavno nije, koji nije sabijen, nego smo rastegli taj feder prema dolje i prema gore. Dakle, s jedne strane smo se jako ukorijenili dolje u pod, a s druge strane smo izvukli se, protivimo se sili teži koja djeluje na nas. A nevidljiva, ali djeluje. Dakle, protivimo se, ali ajmo to napraviti bez podizanja obrva ili podizanja brade, ili dizanja, nego onako to iznutra, intimno, svako za sebe, stisnuli smo fino, tu generiramo snagu za to istraživanje i ovoga, tu iznutra smo se izdužili prema gore, ramena su opuštena, fino, kao da gledate nešto što je u razini vaših očiju. Ne gledate, kaže, dolje, to bi bila prošlost, ne gledate gore, budućnost, sadašnjost. Mogao bi, pa prilika, ako gledate ova srednja grupa, ako gledate recimo direktno u mene, to bi moglo biti središnji položaj. I sad kad smo se mi namjestili, dakle cijelo vrijeme ste svjesni da sila teža djeluje na nas, a vi ne date. S čime? S mišićima, sa tim malim mišićima. I dobro, da vidimo malo sad kakav vam je balans. Dakle, stali smo, pazimo na juhu, a ja ću ovako pokazati, pazimo na juhu i sad ćemo dići desno koljeno u zrak, a da pritom se juha ne prolije i da, dodajemo još jedan moment, imate čašu vina rujnog na glavi, isto natočeno nepravilno do vrha čaše i bilo kakvo pomicanje ili treskanje će proliti to vino. Što bolje to zamislite, bit će bolji efekt. Dakle, vino, juha ovdje u zdjelici, dobro. Ruke možemo staviti ispred, nemate mjesta za raširiti ruke. Prenijet ćemo težinu na, a ja ću zrcalo, na vašu desnu nogu.
prenesemo, jer da bi digli drugu nogu, vi morate prenijeti težinu. I malo se zacementirajte, dakle, ukorijenite stopalo te noge u pod i dignemo lijevo koljeno u zrak. Onako, odvojite stopalo. Držimo taj položaj. Šta je sa juhom? Sa čašom vina? Ne morate odgovarati, ali ono, osvijestite to. Osvijestite, aktiviramo se, držimo taj položaj. Na moj znak 3, 2, 1 ćemo zatvoriti oči na 10 sekundi bez škiljenja i pokušati održati ravnotežni položaj. 3, 2, 1, sad zatvorimo oči, 1, dišemo, 2, 3, mir, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobro je, ok. Ajmo prebacimo težinu na vašu lijevu nogu, u korijenje, kada puštate korijenje iz stopala duboko u pod i dignemo desno koljeno u zrak. Otvorene oči. Ajmo ovako, želite dobrodošlicu nekom prsima. Dakle, nije ovo, nego dobrodošli. Ramena su dolje. Kražnica je zdužena, čaša vina, to, zjelica. Ne odustaje, ne odustaje. Držimo 3, 2, 1, sad, zatvori oči. 1, 2, 3, ne cugat prije predavanja. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spustimo dolje. Kad se oči zatvore, spustimo nogu, ali nemojte još sjesti. Dakle, kad se oči zatvore, onda moramo promatrati nešto što se očima ne vidi. Osvještavamo položaj svog tijela u prostoru, postojanje svoje ovdje i sada. Ok, što se tiče, omeđen sam i tepihom i vremenom. Ok, dakle, kad razgibavamo tijelo, ako odlučite, a ja vas pozivam da donesete tu odluku, želite nešto se razgibati, ili sami za sebe napraviti neko vježbanje, uvijek razgibajte kralježnicu kroz sve tjelesne ravni. Dakle, ovu prednju, sagitalnu, kroz koje su kretnje napred-nazad. Jel? Onda imamo čeonu ili koronarnu, kroz koje su neke kretnje otklona, jel? Lateralno. No? I imamo transverzalnu, ravan koja prolazi kroz koploča, koja prolazi kroz sredinu tijela, to su neke rotacije. Naravno ima pregršt vježbi i nemamo ni vremena, a ni prostora napraviti sve, ali ćemo sad dati mali jedan healthy intermezzo. Imali ste kave, ali sad ćete imati jedan tijelo vježbeni intermezzo, ali kralježnica voli, rekli smo, sljedeći položaj. Sljedeći položaj. Ok, stali smo u širinu kukova, pa ćemo za početak, samo malo osvješteni smo, zdjelica je ovoga, neutrali, juha, čaša vina na glavi, iako smo je sad skinuli, jer ćemo kroz ovu, dakle, bočnu ravan napraviti par otklona lijevo-desno. Vratni dio kralježnice je jedini dio autoceste, od CNS-a do periferije, koji spaja CNS sa svim našim organima ostatka tijela. Pa ne bi li onda bilo mudro održavati taj dio tijela, zvan vrat, mobilnim i pokretljivim. Ono što je bitno, dakle, da dok vi ovo radite, zdjelica i juha miruju. Ok, ajmo sad naprijed malo kroz transverzalno razgibavanje vrata, ramena su dolje, rotiramo glavu lijevo, desno. Vaša ambicija je pogledat iza sebe, ne lijevo i desno, nego vi želite, hajde da osjetim, da stvarno želite pogledat šta ima iza vas, a da pritom se juha iz zdjelice ne prolije. Dakle, želimo pogledat šta ima iza vas. Iza vas, iza vas. Ok, malo ubrzavam da stignemo sve. Udahnemo, idemo sad, pokažete prsa prema naprijed, ali ne i trbuh, nego stisnut trbuh i prsa pokazati. Dakle, ovo je položaj u kojem sam stisnuo sve iznutra i ne izgledam čudno, a sve sam zategnuo. Znači, obično ljudi griješe kad ono isprave se, pa ljuda, moram se izravnati, pa ovak stanu. Znači, osoba koja se pravilno drži ne bi trebala smjela privlačiti poglede drugih ljudi i ne bi je trebala dati položaj čudaka. Znaš, nego iznutra to sve napraviti. Dakle, idemo kroz ovu ravan, dakle, udah, glava ravno, ili kao da virite preko plota nekoga voajerski, šta ima to gore? Dakle, ne gledate gore, nego nešto preko plota, udah i izdahom bradu na prsa. Zategnemo. A u tom trenutku lopatice zategnite nazad. Udah preko plota, šta rade tamo? Govorimo je bitno, znači ne napravite ovo, nego tu preko plota propni se, pa izdah bradu na prsa. Udah, voajerski malo, šta ima tam, šta? Aha. Dobro, udah, izdah, zategni, hop. Ajmo još dva puta, udah, hop, i zategni, opa, dolje.
stop. Svaku od tih vježbi, ako odlučite, bar sutra, jer će biti svježe nakon predavanja, jao, vrijeme ide, dakle, napravite razgibavanje vrata. Ajmo sad napraviti i vježbu u kojoj ćemo malo utjecati na istezanje stražnje strane natkoljenica. Često ta kruta stražnja strana natkoljenice utječe na to da imate probleme u leđima. Sjedenja puno i dalje ju čini krutom. Pa ćemo mi ovako zajedno stati uspravno i zamislite da moramo ja, a vi predstavite jednog drugog čovjeka, svi, jednog čovjeka jakoga, moramo dići neki veliki krevet, gusenu peć zajedno. Dakle, iz ove pozicije stanemo uspravno i nemojte razmišljati idem ja po peć, nego razmišljajte idem ja sa zdjelicom, guzom prema nazad, vi od mene unazad. Dakle, guz idem ja, idem guzom od vas, vi od mene. Okay? I dlanovi dođu recimo do koljena. Ono što je bitno u toj poziciji, kralježnica iz ove pozicije otišla samo u ovaj položaj, ali unutar nje nema pokreta. Dakle, ona i dalje ostala u svom obliku. Dakle, samo smo iz ovog položaja doveli kralježnicu u ovaj položaj. Dobro. Fino smo stisnuli stopala u pod, bez obzira na suknje to, stisnuli smo stopala u pod, idemo zajedno, nema ovoga. Nema ovoga, zategni lopatice. Ok, udahnemo i izdahom idemo dići u peć. Hop, digni, hop, stisni guz, to. Ajmo, 45 puta, ajmo par puta, udah, gurni zdjelicu nazad, pokažite prsa prema meni, gurni guz, što dalje od mene, što dalje od mene? Tamo, tamo, tamo. I ti isto, da. Am udah, izdah, zategni, stisni guz. Unutar kralježnice nema pokreta. Rekli smo, kralježnica samo ide tu i tu, ali unutar nje nema pokreta, stisni guz. To. Fala, rasvjeta, da vidim malo što je. Udah, unahrem, op, stisni i op, zategni guz. Am još dva put, udah, op, dišemo, šire stat. Kako bi digli, moramo malo šire stat. Ušini kukov, još jedan put, udah i držimo taj položaj. Držimo taj položaj i dišemo. O disanju, tematika koja je neko drugo predavanje, ćemo biti samo disanje. Dišemo, nema dizanja tereta spoda, a da prekinete dah. Dakle, dišemo, gurajte zdjelicu prema nazad, ne samo nazad, nego guram ju nazad i gore. Pa da malo osjetite istezanje stražnje strane natkoljenice. A da, puno toga. Ok, fino i dignemo se fino, polako, gore. Sad ćemo napraviti par otklona u jednu, pa u drugu stranu. Vrijeme me pojelo. I stegnemo fino, i stegnemo, hop, i stegnemo. Još jedan svaka strana, i stegni, i stegni. Ok, otresi, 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 sjednite dolje. Dakle, potrebno je... To je sad pljesak za ono svima je bolje u kralježnici. Dakle, potrebno je uložiti malo svjesnog napora za bilo šta u životu kako bi dobili neki pozitivan rezultat. Morate uložiti nešto da bi dobili nešto. Sad se malo aludiram na Krešimira Macana. Morate uložiti nešto da bi dobili nešto. Jer ako ne uložite ništa, sebe ili volje, ne dobit ćete ništa. Pa evo sad da se malo matematički izrazim, broj nula je vrlo perfidan broj. Ako s njim množite ili dijelite, dobivate nula, je li tako? Međutim, ako ju samo dodate, stvari se drastično mijenjaju, je li tako? Tako da dodajte u svoj život redovitu, kontinuiranu tjelovježbu, ne treba biti puno prostora ni posebne opreme, samo je bitna volja i kontinuitet. Kontinuitet je uvijek jači od intenziteta. I znam, bit će dana, kiša pada, ne da mi se ovo ono, ali ne zaboravite ili se sjetite tog mog mota, kad vam ponestane vjetra, zaveslajte. Hvala lijepo.